od 1. listopada svi građani i isto tako poslovni korisnici koji nemaju ugovorenu takozvanu uslugu odvoza otpada sa čistoćom, znači dio poslovnih korisnika i svi građani moraju odlagati miješani otpad isključivo u službenim plavim ZG vrećicama koje se mogu kupiti gotovo u svim trgovinama u gradu Zagrebu. Mogu reći da ovih prvih tjedan dana je znači prodano, odnosno kupljeno, kako god želite, oko 50.000 paketa, znači sa 500.000 zapravo vrećica. Prvih tjedan dana, očekujem da će se to još više povećati u ovih zadnjih tjedan dana prije nego što novi sustav stupi na snagu. I evo, pozvat ću građane zapravo da ne čekaju zadnji dan za kupnju ZG vrećica, nego da to naprave sljedećih dana, kako ne bi došli u situaciju da onda dan prije 1.10. čak i na nekim prodajnim mjestima tih vrećica ponestane, ako će to biti u zadnji čas. Tako da evo, za sada je 50.000 paketa, znači oko 500.000 vrećica prodano, ljudi se pripremaju za novi sustav i očekujem da će se tako i nastaviti. Znači, to je ono što se mijenja odmah 1.10. Kreću isto tako odmah 1.10. u Masarykovoj prvi podzemni spremnik. Taj spremnik će koristiti neki 150 kućanstava će koristiti set podzemnih spremnika u Masarykovoj, dobit će čip kartice, oni će isto tako morati koristiti kao i svi drugi ZG vrećice i u njima kroz njih plaćati ovaj varijabilni dio usluge odvoza miješanog otpada. Znači, još jednom ću napomenuti, po zakonu fiksni dio, svi gradovi moraju imati fiksni dio, ne može biti različite za različite vrste kućanstva, mora biti fiksni dio jednak za sva kućanstva. I on je 45 kuna u Zagrebu, što je dvostruko jeftinije od nekih drugih gradova u Hrvatskoj. S druge strane, varijabilni dio se plaća kroz cijenu vrećica. Ta cijena vrećica, još jednom ću napomenuti, nije proizvodna cijena, ta cijena vrećica je zapravo cijena usluge koja se plaća. Ovaj varijabilni dio znači će se plaćati kroz cijenu vrećice koju građani kupuju u trgovini. Taj novac ne ide trgovini, nego ide čistoći. Čistoći za varijabilni dio usluge i to je, još jednom ću napomenuti, pošteniji i pravedniji model, zato što oni koji više odvajaju će manje plaćati u odnosu na druge koji neće odvajati. Ako ljudi neće odvajati, plaćat će kroz vrećice jednostavno skuplju uslugu odvoza otpada. S druge strane, zašto smo išli na taj model? Isto tako da smanjimo, da povećamo odvajanje, da stimuliramo ljude i da na taj način smanjimo količinu otpada koja se odlaže na odlagalištu Jakuševec i na taj način što prije više ubrzamo proces uopće zatvaranja odlagališta. I s treće strane, koja je isto tako jednako bitna, Zagreb je postao kantograd u zadnjih 5-6 godina i mi to hoćemo promijeniti. Znači, ne želimo, želimo što je manje spremnika za otpad na javnim površinama. Zbog tih spremnika, kanti, kontejnera se ne može prolaziti po dobrim dijelovima grada, oni narušavaju izgled i u tom smislu to želimo promijeniti sa novim sustavom. Već sada mogu reći da kad gledamo neke četvrti koje su tražile da timovi čistoće i grada izađu na teren, vide da li imaju kapaciteta da stave spremnike na svoju parcelu ili u svoju zgradu, je u nekim četvrtima čak 60% spremnika koji su do sada bili na javnoj površini, maknuto sa javne površine i vraćeni su u zgrade ili na zemljište samih vlasnika zgrada i time već smo postigli dobar dio ovog cilja o kojem sam govorio. E sad, u centru grada, još jednom da podsjetim, izvan centra grada je bitno da ti spremnici budu pod kontrolom vlasnika kako bi mogli kontrolirati da li doista se miješani otpad odlaže u ZG vrećicama i da li se kontaminiraju sirovine koje je neko odvojio, kao što su bio otpad i papir. Jasno je da boksevi koji su nužno zlo, koji su treća, ajmo reći, opcija, nakon ove prve opcije da ljudi stave spremnike u svoje smetlarnike, ako ne mogu da ih stave na svoje vlastito zemljište od više stambene zgrade i tada mogu odlučiti na koji od modela kontrole tih spremnika će se odlučiti. Međutim, treća opcija, ako to ni jedno ni drugo ne mogu, je da spremnici ostanu na javnoj površini, ali tada moraju biti utipiziranim boksevima. Izdali smo znači nekakvih 200 rješenja, dolaze non stop zahtjevi za nove rješenja i očekujemo od više stambenih zgrada i njihovih predstavnika da sami putem proizvođača tih bokseva, kojih je sve više i više, nabave te bokseve.